još ću češće dolaziti među vas i razgovarati s vama. Doista ovo je poseban grad i hvala vam lijepa što ste me tako lijepo dočekali i na ulazu, onom predivnom pjesmom. Ali moram vam reći, evo, kad sam ulazila večeras ovdje, pitali su me novinari zašto ste došli u Mostar u Bosni i Hercegovini, ali bila sam nedavno. Da li će glasovi dijaspore i seljeništva biti presudni? Odgovorila sam, gledajte, ja tražim glasove hrvatskih građana, hrvatskih državljana. Vi ovdje meni niste ništa posebno. Vi ste moj narod, vi ste moji. I nema razlike između... jedno biće. I vi Hrvati, i jedna duša, vi Hrvati ovdje u Bosni i Hercegovini, ali i naši Hrvati u Crnoj Gori koje će posjetiti sutra i u Srbiji koje će posjetiti preko sutra, da vam pokažem koliko vas poštujem i koliko ću brinuti o vama kada budem predsjednica o vašim pravima. Da naši Hrvati u Crnoj Gori i u Srbiji imaju jednaka prava kao što imaju Srbi i manjine u Republici Hrvatskoj koja ćemo još unapređivati. A ovdje u Bosni i Hercegovini da stvarno kao hrvatski narod konačno postanete jednakopravni, konstitutivno, institucionalno i u svakom drugom smislu.